Nalazimo se na ulazu tvornice obuće Derventa, najvećeg dervenskog kolektiva koji je također u neprijateljskom topništvu, djelovanju neprijateljskog topništva višestruko razrušena, što ćemo pokazati u narednih nekoliko minuta. Ovo sada što snimate su ostaci skladišta našeg najstarijeg pogona, šivaone, gornjih dijelova obuće. Ona je nastradala prilikom prvog neprijateljskog napada. I vidite sami, do temelja je sve izgorila, kao i svi materijali koji su se nalazili u hali. Proizvodni kapaciteti ovog pogona su bili namijenjeni uglavnom za italijanske partnere u kojima je, kao što vidite, izgorilo sve, svi strojevi i svi materijali koji su se nalazili u tom momentu u hali. Izgorilo je cirka 35.000 pari obrtali i jedan dio repromaterijala. Materijali su bili od talijanske firme Valbrunella. Možete primijetiti stara hala, stara šivaona, sama hala negdje u dužini od 100 metara. Sve je bila mašina do mašine. U tvornici obuće, kao što smo rekli, bilo je zaposleno preko 3.500 Dervenčana. Evo ovdje je radilo najmanje 1000 Dervenčana, a gdje sutra? Znam, kroz prozor ćeš unići u pogon. U kojem se sad nalazimo je montaža obuće. Vidite, i ona je djelomično oštećena. Oštećen je dio štanceraja i jedan dio linije same montaže, koja bi se, ne znam, sa kratko vrijeme mogla ipak dovesti u red i osposobiti za proizvodnju dalje.
Od ovog pogona kojeg vidite, odnosno ostataka pogona koji vidite, je počela izgradnja i napredovanje cijelog preduzeća Demos Derventa. Zapošljavao je cirka, sam ovaj pogon zapošljavao je cirka 500 radnika, uglavnom žena. Ovo što sada vidite je nekad bila modelarnica i tehnička priprema rada tvornice obuće Derventa. I ovo što se sada vidi je jedan od oštećenih pogona tvornice obuće Derventa, pogon PU i TR masa. Pogođena je uglavnom sama zgrada, na sreću mašine su još uvijek ispravne i u funkciji. Ovdje vidimo neoštećeni dio pogona, mašine za brizganje đonova miruju, čekaju bolja vremena. Vidite, pogođen je krov ovog dijela hale gdje je oštećena, direktno oštećena i mašina za brizganje đonova elastogran. Laboratorija pogona PU je pogođena, kao što vidite, pogođena je u krovni dio.
Zgradu koju vidimo su pogodili sa 10-15 projektila, međutim manje razorne moći, tako da je prošla samo sa nekoliko manjih rupa u krovu. Proizvodni kapaciteti ovog pogona još uvijek su sposobni i spremni za nekakvu proizvodnju dalje. I ova je šivona zapošljavala 560 radnika i kao što vidite, velikim zalaganjem dijela radnika koji je ostao na radnoj obavezi u fabrici, uspjeli smo spasiti mašine, za sada privremeno pokriti, izvući sve materijale koji su se nalazili. Materijali su bili također stranog kupca firme Solart. Je također jedna šivaona koja zapošljava cirka 500 radnika, koja je također prošla sa manjim oštećenjima kao što se vidi u krovu. Sama postrojenja su ispravno i zaštićena.
Kao što vidite i upravna zgrada je pretrpila velika razaranja. Kao što vidite i sam kompjuterski centar je totalno uništen, međutim velikim zalaganjem naših radnika uspjeli smo spasiti veći dio tehnike koji se nalazi u ovim prostorijama.